Nakon završenog istražnog postupka protiv Branka Kadića, danas će biti objavljena optužnica javnog tužilaštva. LGBT zajednica snažno apeluje na javnost da zločin iz mržnje nipošto ne sme biti tolerisan. Ostaje nam da vidimo kako će se ova inače značajna figura iz naše privrede ponašati na suđenju i da li će uspeti da dokaže svoju nevinost kao što to tvrdi njegov advokat. Inače, tim odbrane Branka Kadića tvrdi da je ovo bio nesretni slučaj. Danas je prvi dan suđenja i bit će izneti dokazi istražnog tužioca. Toliko za ovo javljanje.